početku ili kao neka inicijalna ideja za ovaj projekt nam je došao cilj da zadržimo mlade u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Istraživanjem u turističkom sektoru smo došli do razvoja 3 programa. To je voditelj prodaje marketinga u turizmu, pratitelj u kulturnom turizmu i turistički animator u aktivnom turizmu. Za uključivanje edukacije je bio jako veliki interes, međutim, obzirom da u svim projektima postoje ciljne skupine koje su ograničene određenim parametrima, u ovom slučaju dobi, imali smo dosta ljudi koji nažalost nismo mogli uključiti u ove edukacije, ali evo mi planiramo sve ove programe uvrstiti u svoju redovnu ponudu nakon završetka projekta, tako da će biti dostupne za sve koji su i dalje zainteresirani za uključivanje. Vrijednost projekta je nešto manja od 1 milijun kuna, projekt završava 23.12. Nažalost, planirano je bilo da njihov završni rad bude jedan event gdje bi oni pokazali sve što su naučili, međutim, zbog epidemioloških razloga to nismo u mogućnosti napraviti, pa evo, iz tog razloga snimamo i ovaj film kako bi mogli široj javnosti pokazati što su to oni zapravo naučili. Ja sam Jesenka Ricel i sa grupom polaznika radili smo zapravo temu animacije u kulturnom turizmu. Naravno, ta animacija se može primijeniti zapravo u drugim nekim područjima kao što je sama kultura. I teme koje smo mi obrađivali su znači usko vezane za tematiku očuvanja i vrednovanja, odnosno promoviranja kulturne baštine na području Vukovarsko-srijemske županije, ali primjenjiva je znači i na ostalim područjima Republike Hrvatske. I u konačnici radili smo na razvoju novih vještina, znanja i kompetencije naših polaznika, ne bi li oni danas sutra zaista znali odrediti temu, program, odnosno neku novu poslovnu ideju, izrealizirati ju i ponuditi na tržištu. Turizam je prije svega pričanje priča doživljaja. Ja sam se fokusirao od svih naših kolega na onaj dio što to praktično znači kroz moje iskustvo, kroz moje djelovanje u mom privatnom sektoru, kako je to teško prodati nešto. Teško je stvoriti proizvod, još ga je teže prodati, ali kroz ovakvu radionicu mislim da smo udahnili nadu i da su ljudi polaznici s kojima sam prezadovoljan vidjeli i prepoznali neke potencijale kroz plastične primjere i brzinu promjene na tržištu, zato što se tržište nevjerovatno mijenja. Jako sam zadovoljan sa aktivnošću polaznika, jer u principu to su ljudi koji nisu do sad imali doticaj sa turizmom i u stvari ušli su tu nekakvu turističku priču, shvatili su širinu turizma i ono što je najvažnije, shvatili su da turizmom se stvarno mogu baviti, da mogu računati na to, pošto u Slavoniji ipak mi nemamo tu nekakvu dugačku turističku povijest i turizam se tek razvija, tako da je jako važno svijestiti u stvari lokalno stanovništvo u svim sferama da turizam ovdje se može događati, da se događa, da ljudi žive od toga i da oni mogu pronaći svoju neku profesiju u turizmu, jer definitivno potencijala ima jako puno, resursa imamo, samo moramo stvariti te ljudske resurse, infrastrukturu malo podići i zaokružiti jedan gotovi turistički proizvod. Predavanja su bila dosta zanimljiva zato što je bila više praktična nastava,
Uz to su nas predavači učili o onome za što idemo, a i tu su nas i Goran i Vlado i Jasenka učili u svakom svome smjeru. Na cijeloj edukaciji koja je trajala mjesec i pol dana, mislim da je najviše koristile te ipak praktična nastava. Bilo je tu dosta i teorijskih savjeta, ali ova praktična nastava vi baš vidite primjere kako to sve ukomponirati u praktično nešto. Ja mislim da je najviše na ovoj edukaciji u biti koristilo to što je bila masa grupa ljudi koja u biti davala različita mišljenja i tako smo uspjeli kroz nekakav brainstorming u biti doći do nekakvih novih i boljih ideja. Prvenstveno sam se upisala na ovaj projekt da naučim nešto novo o turizmu, da mogu malo proći kroz Hrvatsku i da upoznam nove ljude, nove sadržaje. Upisala sam za animatora u kulturnom turizmu. Očekivanja nisu bila kako sam doživjela, prekrasno je, predavači su nam bili prekrasni, išli smo na izlete i praktično smo to doživjeli. Upisao sam ovaj program edukacije za turističkog animatora u aktivnom turizmu iz razloga što se želim baviti općenito animacijom i nekako se vidim u tom radu s ljudima, pa mislim da svakako vidim prije u kulturnom turizmu, općenito u objašnjavanju ljudima neko mjesto, što to mjesto sadrži, neku kulturu, običaje i ostalo. Vrlo sam zadovoljan ovim programom edukacije, nadam se da će se nastaviti, da će biti još toga.